Za nešto više od dva tjedna Hrvatska postaje punopravna članica Europske unije, među ostalim aspektima i dio velikog zajedničkog tržišta poljoprivrednih proizvoda. Tržišta koje počinje na kvalitetnoj sjemenskoj robi, nešto za što Hrvatska ima sve klimatske i resursne predispozicije, ali ih ne koristi dovoljno u tom smjeru. Naime, mnoge zapadne zemlje s velikim proizvodnjama raznih poljoprivrednih kultura nemaju uvjete za proizvodnju sjemena i moraju ga uvoziti. Recimo sjeme šećerne repe, ne konkretno, recimo sjeme kukuruza, gdje Hrvatska može, kao i danas Hrvatska izvozi sjemenskog kukuruza, recimo, otprilike od negdje oko 4000 tona. To nije tako mala količina, to su količine otprilike koje su se izvozile prije, recimo, 1986. To je dobra količina za izvoz. Umjesto da proizvodimo za svoje potrebe i višak plasiramo preko granice, Hrvatska za mnoge kulture, posebno povrtlarske, mora uvoziti sjemensku robu, što za sobom vuče još neke negativne efekte. Puno sjemena ulazi nekvalitetnog. Zašto nekvalitetnoga? Ne može se bacati drvlje i kamenje na hrvatske trgovce, jer oni kupuju sjeme uglavnom od zemalja iz zapadne Europske unije na temelju ispravne dokumentacije. Dakle, on kupuje sjeme za koje ima deklaraciju da je sjeme u redu. Međutim, prema našim analizama, gdje se zakonski mora uzimati određen broj uzoraka za naknadno ispitivanje i tako dalje, utvrdilo se da otprilike 13% sjemena povrćeno odgovara kvalitetu. U Hrvatskoj danas nedostaje nešto što smo olako pripisali nekim bivšim sistemima i uništili kao da u tome nije baš ništa bilo dobro. Kombinati kao organizator proizvodnje mogli su barem poslužiti kao putokaz. Bez organizatora, naime, danas se neće pokrenuti ozbiljnija priča o proizvodnji sjemenske robe, jer oni koji bi to sada htjeli ne mogu, a oni koji bi mogli nemaju interesa. Ne možeš sad ja sjetiti, idem organizirati tu proizvodnju. Dakle, moraš imati nešto drugo. Moraš imati mogućnosti, moraš imati sredstva, moraš imati sredstva za dizanje skladišta, morate imati učešće za ovo ili za ono. To ne može napraviti pojedinac. To mora pomoći država, da tako kažem, na koji način, neka se to organizira. Ako se pojavi u Hrvatskoj organizator koji organizira sjemensku proizvodnju suncokreta i da, recimo, je prošle godine išlo suncokreta 800 tona išlo iz Hrvatske. Ko to među nama zna da je išlo 800 tona? A 800 tona sjemena suncokreta otprilike za 200.000 hektara, a Hrvatska ga ne sije ni 40. Ako na vrijeme ne prepoznamo mogućnosti koje se otvaraju i uz pomoć zadruga ne krenemo u iskorištavanje uvjeta koje imamo, učinit će to neko drugi. Ja očekujem, ako ne napravimo to sami kod kuće, da će neko vidjeti i zna kak imamo mogućnosti za proizvodnju i da će to organizirati vanjski svijet. Jedan od rijetkih pomaka za sada još uvijek na deklarativnoj razini je novi zakon o poljoprivrednom zemljištu. Naime, prilikom dodjele državne zemlje jedna od prednosti koja će nositi više bodova upravo je sjemenska proizvodnja.